Pozdrav svima! Današnja tema našeg videa je da li stranci mogu kupovati nekretnine u Bosni i Hercegovini. Naravno mogu ukoliko postoji reciprocitet između Bosne i Hercegovine i te države iz koje dolaze kupci. Sa određenim brojem država Bosna i Hercegovina ima reciprocitet, pa ti građani mogu nesmetano kupovati nekretnine u Bosni i Hercegovini, a samim tim i građani BiH nesmetano mogu kupovati nekretnine u tim državama. Bosna i Hercegovina sa nizom zemalja ostvaruje reciprocitet, ali uz posebne uvjete, na osnovu čega je ograničen obim i vremensko trajanje vlasništva nad nekretninama, kako državljana Bosne i Hercegovine u tim zemljama, tako i stranaca iz tih država u Bosni i Hercegovini. Postoji lista zemalja kojima uopće nije omogućeno da pod bilo kojim uvjetima steknu vlasništvo nad nekretninama u Bosni i Hercegovini u svojstvu fizičkih lica zbog nepostojanja reciprociteta. Za listu ovih zemalja kontaktirajte Agenciju za nekretnine Novi Dom iz Bihaća i provjerite da li vi kao strani državljani možete kupiti nekretninu u Bosni i Hercegovini. Hvala.